Dok pacijenti u hodniku čekaju razna snimanja, iza jednih od ovih vrata liječnik radiolog Miljenko Novak uvodi novinu u posao. U mikrofon priča što sve vidi na rentgenskoj snimci, a novi program njegove riječi automatski pretvara u pisani nalaz. Održana je prozračnost preostalog plućnog parenhima, točka, novi red. Lat FC sinusi su slobodni, točka. Pacijenti će na nalaze čekati kraće, a radiolozima posao biti jednostavniji i brži. Jučerašnji dan više od 200 rentgen pretraga, to zahtijeva puno brži rad, puno brži protok pacijenata. Program koji pretvara glas u tekst, uvelike nam ubrzava taj proces, uvelike olakšava. U kreiranju ovog bolničkog programa u velikoj mjeri sudjelovali su hrvatski stručnjaci. I upravo zato nam je jako drago i ponosni smo što je Županijska bolnica Čakovec vidjela prednosti našeg programa, korištenja našeg programa, te ga su ga unijeli u odjel radiologije i patologije. Ono što je još važno naglasiti je da smo ponosni partneri u projektu Europskog digitalnog inovacijskog centra AI for Health, koji okuplja 15 partnera uz Institut Ruđer Bošković koji je koordinator projekta. Mi smo u projektu partneri koji služe kao dobar primjer prakse korištenja umjetne inteligencije u svrhu unapređenja cjelokupnog zdravstvenog sustava.